Ćao svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Sabi. Danas radimo tjesteninu, ali neću kuhati u šerpi, nego u tepsi. Znači tjesteninu ne kuham na onaj klasični način, nego sve zajedno u tepsi. Ja je radim danas samo sa sosom od paradajza i imamo mozzarella. Neću je raditi s mjesom, znači vi možete ovako isto uraditi. Upržite na luk, ko što ću ja sad samo upržiti luk. Ovdje sam u šerpu stavila ulje, upržit ću ovaj crveni jedan luk, možete i više ako želite. Dodat ću, ovdje imam oko 300 ml običnog onog paradajz soka. Ovdje imam ovaj džus paradajz. Imam, malo ću bijelog luka sad. Imam ove zlato polje rezance, njih ću raditi. Vraću ih u tepsi, kao što sam rekla, jer sam već uključila na 200 i sad ćemo luk isjeći u ovu šerpicu. Stavila, vidjela ste i ovaj bijeli luk, mi je mladi isto, pa sam više stavila malo na malo jače, na malo veće sam izrezala, pošto mi volimo bijeli luk. Sad ćemo malo ovako samo da se uprži. Ono, dok čujete da luk bijeli pođe puštaš boju, to je to. Kod mene najjače, evo malo ću smanjiti za jedan. Dodajem 300 ml soka od paradajza. Evo, prokuhala, ja sam stavila dvije kaškice male soli, po želji stavljate sol. E, sada ću to isključiti. Znači, 2 minute je to sve kuhalo. E, sada ćemo... O, ja nisam ulje. Malo tepsiju ulje. Možete i maslinovo ako želi. Sada ću ovo sasuti ovdje. Ovako vruće. I redam ovo špagetice. Rezance, kako li već. Kod nas sve ovako ih uvolimo, ovu ću jednu manju tu pošto mi je fali ovama. Ovo nije ništa, ovo je malo, ovo je bitno ovako da ih poredamo u ova gnjezda. Više neću ovo previše sitno. E, sada rekla sam, ovdje imamo mini mozzarellu. Sad ćemo u svaki ovaj staviti malo mozzarellice. I treba će nam još paradajz soka. Ja sam uzela ovaj paradajz džus, unutra je cijeli ovaj paradajz. Vidite kako su. Nisu mi fini. A vi rezanci, ali nema veze. Mislim, nije nema onih gnjezda. Ma, nije naša. Nije naša gnjezda. Sve fino leće. Sad ću odmah iz konzerve ovako sasuti sok. Koji paradajz, ovako ga možete.
Onda vam ostane da se vidi ovaj sir. Čašina ovako u rat. Plus dole. Ovo ću to izmiješati i dodat ću još malo vodi. Ovaj ću izvati. Tu ću dodati još vode i to sve zalijemo. Ako želite možete još posol, probajte. I stavljam u rijenu na 200 na 140 minuta. Znači paradajz stoka treba otprilike, pa vi stavljajte što želite. Možete obično onaj. Možete čak i 1 litar staviti unutra. Imam 500 ml bez vode, litar onako bez vode sam. Bez ovog. Samo cijeli paradajz mi ja sam trebala. E sada ide na pečenje na 240. Evo, dragi moji, za 40-45 minuta je gotovo, stvarno izgleda fantastično, vidjeli ste na početku kako je presjek i sve. Znači, kad se pokrije folijom, ono se potpari lijepo i tjestenina se baš lijepo skuha, eto, samo u ovom paradajz sosu. Možete staviti paradajz sos od litra, znači poredati. Onako prvo upržite malo s lukom, pa poredate dole stavite, pa tjesteninu i zalijete to da se speče. Ko želi bosiljak, trapi sir neki, ne mora to biti mozzarella. Toliko za danas. Do sljedećeg videa, puno pozdrava i svako dobro vam želim. Ćao!